Marko, dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Evo još nekoliko riječi nastavno na današnju sjednicu Vlade o ovom važnom dokumentu koji je jučer usvojila Europska komisija, dakle jedan ambiciozni plan koji se odnosi na energetsku sigurnost, na opskrbu u kontekstu ovih dalekosežnih odluka koje su slijedom brutalne ruske agresije na Ukrajinu i enormnoga rasta cijena energenata diljem svijeta, Europe, naravno i Hrvatske, dovele sve nas na razini Europske unije da se traže i alternativni pravci opskrbe i da se donosi plan o ulaganjima u kritičnu energetsku infrastrukturu. Stoga i ovaj plan kojeg je jučer iznijela predsjednica Europske komisije, koji se naravno priprema u konzultacijama s državama članicama, o tome smo razgovarali proteklih dana, ima tri temeljne elementa za koje mislim da je važno da ih podcrtamo zbog hrvatske javnosti. Prvo su mjere uštede energije, drugo je diverzifikacija opskrbnih pravaca, prije svega za naftu i za plin, te to uključuje zajedničku nabavu država članica, te u konačnici ubrzanje zelene tranzicije, odnosno prelazak na obnovljive izvore energije. Cijeli ovaj paket vrijedan je 300 milijardi eura, 225 milijardi u zajmovima, 75 milijardi u bespovratnim sredstvima, a za nas je posebno važno kada je riječ o investicijama koje se odnose na plinsku i naftnu infrastrukturu, to jest naše plinovode i naftovode, prije svega mislim na Plinacro, mislim na Janaf i naravno na LNG terminal na Krku. Otvaraju se mogućnosti za dodatna ulaganja, proširenje kapaciteta, proširenje plinovoda, proširenje naftovoda i na taj način Hrvatska postaje zaista strateška zemlja kada je riječ o diversifikaciji opskrbnih pravaca država srednje Europe u pogledu plina i u pogledu nafte.